Nove Vladine mjere, peti paket pomoći za zaštitu građana, primarno od inflacije. Hrvatska vlada najavlja peti paket pomoći građanima, stoga ćemo danas pojedinačno i u cjelini nešto progovoriti o mjerama koje je vlada predložila. I to, obzirom da je to jedna ozbiljna papazjanija, nekoliko ovih ključnih koje i oni naglašavaju kao najvažnije. Prvo je produžetak mjera za niže cijene električne energije u kućanstvu i javnom sektoru, mali poduzetnici. Drugo, jednokratne potpore posebno umirovljenicima, invalidima i braniteljima. I treće, definiranje gornje granice cijena za 30 proizvoda za kućanstvo. Po redu, obzirom na činjenicu da cijena proizvodnje struje u Hrvatskoj ovisi u najvećem dijelu o proizvodnji nuklearke i hidrocentrala, odnosno, da budem precizan, primarno hidrocentrale, ovisno o hidrogodini, okvirno 50% i 15%, kao što znamo, nuklearka. Tom proizvodnjom pokrivamo kako u kojoj godini prosječno oko 60% naše potrošnje, a ta cijena, kao što znamo još iz vremena puno prije 90-ih, dakle od Tita, je potpuno neovisna o bilo kakvim ratovima i tržištima u Europi, jer su ti objekti amortizirani, a rijeke teku besplatno, tekle su i do sada, jel? I tako će biti i u budućem. Ne postoji objektivno ni jedan jedini razlog, obzirom da nama ti inputi nisu poskupili, da cijene budu na razini onog što se uvjetno rečeno zovu tržišne cijene na europskom tržištu, i vlada nema ni jedan razlog da naplaćuje više cijene. Naravno, od 12. do danas, ne znam da li ste to primijetili, vlada je prosječno na godišnjoj razini dio profita koji se kretao od 100 do 300 milijuna eura povlačila u budžet i time je na jedan posredan način dodatno oporezivala hrvatske građane. Ja problem relativno dobro poznam jer sam tada postavio te standarde cijena 2012. I osnovna ideja je bila da se taj profit uloži u potpunu neovisnost u dijelu električne energije, o bilo kakvim tržištima izvan Hrvatske. To je bilo moguće učiniti da se Senj Kosinj završio, da su se reverzibilke završile i neke druge elektrane. Nije učinjeno ništa, ali je taj novac povučen. Što se tiče jednokratne isplate 72 milijuna eura za umirovljenike, za dio umirovljenika, to je otprilike 12% jedne mjesečne mirovine, jer ona je oko 600 milijuna eura. I tu se sa 60 do 160 eura pomaže dijelu umirovljenika. Vi ste vjerojatno svi zajedno primijetili izjavu Milanovića kad je rekao da od vremena njegove vlade, dakle od 16. dalje, da se prosječne mirovine nisu nimalo pomaknule u odnosu na prosječne plaće i, dakle, jasno je da se govorilo o relativnom, a ne apsolutnom iznosu, i na to smo vidjeli i izjavu Plenkovića da se radi o laži. Pošteno govoreći, to nije bila istina što je rekao Milanović. Istina je puno gora, samo on si nije ušao u detalje. Naime, nakon 16. kad je prosječna mirovina u plaći bila 43%, dakle toliko su bile mirovine u odnosu na plaće, mi smo sad došli na 35%, dakle relativno mirovine ne samo da se nisu približile
a kamoli onom cilju koje su sve vlade o kojemu su govorili, a to je 50%, mirovine su relativno za 20% pale, sa 43% na 35% i cilj naravno neće biti dosljedan. Dakle, Plenković je bio pravo, Milanović nije rekao istinu, ali u suprotnom smjeru. Gore je nego što je Milanović rekao. Izlaganje o definiranju gornje granice cijena ne za 8, 9, već za 30 proizvoda uz 23% smanjenja u odnosu na 31.12.22. Sam igrom slučaja slušao upravo u trenutku kad sam rezao neku gaudu koju volim i na toj gaudi je jedno, kupljeno u jednom velikom lancu, je bila i cijena koja je bila 6 i nešto eura, a vidio sam da je ovim mjerama zaleđenja predviđeno da se sa 9.02 spusti na tih 6 i nešto, dakle ja sam je neki dan jeo po toj cijeni, ne znam šta će spuštati, ne mislim, ako je i sa svim drugim artiklima tako. Ja znam da politika često od građana radi budale, ali ne treba ni s tim pretjeravati, ajde malo spustimo loptu, mislim, imam navike kolege Zekanovića, vjerojatno bi s tim sirom sad tu hodao, ali svako može provjeriti, ne? Svako može provjeriti. Izlaganje o definiranju gornje granice cijena, dakle, nije vrijedno nikakvog spomena, jasno je da je trenutak odabran za taj igrokaz poslije sezone. U sezoni imali smo potrošnju pojačanu stranim turistima, sad se svodimo na našu kupovnu moć, cijene moraju usporiti, stati i djelomično se spuštati, to zaista za lance o kojima govorim je, ne predstavlja nikakav problem, nikakva posebna uvjeravanja, pretnje i obećanja tu nisu bila potrebna, to tržište regulira i bez naše vlade. Ne? Na kraju, kao i uvijek, mislim da je važno pogledati cjelinu. To je nešto što mi svi zajedno često propuštamo, a ne bi trebali. Naime, vlada nam je kao i do sada nastavila sa istim modelom, sa u suštini istim mjerama. Postojaći 4 paketa pomoći pretvorila je sad i u 5. Uvijek gledajte komparativno. Uvijek gledajte komparativno. A komparativno, mi smo nakon svih tih silnih uspjeha vlade, nakon 4 paketa, pa sad i sa ovim 5, drugi najgori u eurozoni. I to je sva pamet. Svi su, osim Slovačke, uspješnije se borili sa inflacijom, svi su bitno i snažnije i bolje pomogli svojim građanima. Ja ne sumnjam da se sve vlade, pa sigurno i Slovačka, hvale svojim silnim uspjesima, samo neki su bili uspješni, a neki nisu. Ova vlada je bila izrazito neuspješna. Prosječna inflacija je 5,3 u eurozoni, naša je 7,9. Dakle, naša je 40% lošija od europskog prosjeka. Ne uspoređujem se sa Španjolcima 2, Belgijancima 1,7. Dakle, govorim jednostavno o lako provjerljivim činjenicama. Kad bi to bilo sve, iz onih reklama, ovih 30 proizvoda bi ta, ali to nije sve, jel? Još bi kako tako se moglo nešto i reći. Međutim, pola hrvatskih građana, a primarno umirovljenici tih 1.200.000+, uopće nemaju inflaciju tih 7,9, nego se njihov budžet troši na prehranu i stanovanje i komunal. Prehrana je inflatorno otišla 17,1, stanovanje i komunalu, sve silne pomoći vlade 12,1. Dakle, situacija je još gora nego što nominalno izgleda. Imali smo i imamo još uvijek mogućnost da to usporedimo sa jednom zemljom koja ima vrlo sličnu situaciju, naročito u tim energentima, jer one imaju 50% u obnovljivcima, 20% u nuklearki, to je Španjolska, koja nije oklijevala 6-7 mjeseci, nije čekala Europu
da joj Europa objasni da je jedna cijena električne struje u njihovoj zemlji, a druga na europskom tržištu, gdje je Njemačka ključna, ovisna o ruskom plinu i tako dalje, nego je odmah reagirala, odmah je zaustavila cijene. Druga stvar koju je Španjolska napravila, pa je zato na 2% inflacije, a ne na 7,9, je da je privremeno u ovom trenutku visoke inflacije svela na sve osnovne prehrane proizvode PDV na nulu. Naravno da s tim nemamo nikakav problem. Ne? Mogli smo to učiniti definitivno. I treća, kad govorimo o tom velikom segmentu najugroženijem, umirovljenika, najveći broj europskih zemalja ima 13. brojno. Španjolska i Austrija imaju i 14. Posebno su reagirali u ovom vremenu i umjesto da jednokratno daju tih par eura, naravno svaki euro je dobrodošao jednom dijelu umirovljenika, vlada, kad je sve to propustila učiniti do sada, mislim da je trenutak da to učini barem sada, u najmanju ruku 13. mirovina, energetika, struja, naravno da mora ostati gdje je bila, i PDV u ovom trenutku na prehranu, na osnovne proizvode, nula. To je nešto što govori zdrava pamet i što će vam reći vjerojatno svatko ko je u stanju sagledati cjeline i komparativno vidjeti šta je naša vlada u odnosu na druge vlade koje se u eurozoni koje se sukobljavaju sa istim problemom. Evo, izvolite.